divlja, prostrana, slobodna, mistična, veličanstvena, lijepa, ponosna, bogata, skromna, sretna, siromašna, bijedna. Poput svakog od nas, različita. Svaki novi dan, novi izazov. Od rane zore počinje borba u areni asfalta, uskoga kolnika prošaranog rupama, veličine manjega kratera. Kamioni, autobusi, prenatrpani kombiji, opasni motocikli piki-piki, bučne tuk-tuk trokolice, boda-boda bicikli. Svi oblici javnog prijevoza traže svoje mjesto za zaradu na užarenom asfaltu. I svi vjeruju da baš oni imaju prednost. I pješaci, naravno, kojima je vrući asfalt draži od prašine i kamenja uz cestu. I u cijeloj toj živopisnoj gužvi još se nađe vozačica europske škole i pravila desne strane. I sve što ste do sad naučili i mislite da znate o vožnji, ovdje u Keniji ili u bilo kojoj drugoj afričkoj zemlji, moja preporuka je bolje zaboravite i krenite ispočetka. Za početak svoje mjesto u prometnoj avanturi naći ćete na lijevoj strani. Na engleski su način i komande u automobilu. Iz hrvatske perspektive rekli bismo naopako, no navikne se čovjek na sve. Pa umjesto žmigavaca često brisači skupljaju prašinu po suhom vjetrobranskom staklu. Kad bi samo to bilo naopako. Steve, what does it mean now because he is having indicator? Right one. Means do not pass. It's not safe to pass. Žmigali vi ne žmigali, dobro je dodatno se osigurati. Sad ćemo desno. Poslužit ćemo se jednim vrlo korisnim trikom, a to je da ispružite ručicu van, dajući također još jedan dodatni znak da imate namjeru skrenuti, jer ovdje su žmigavci u totalno drugačijoj funkciji nego od onoga što smo mi navikli i što su nas naučili u našim autoškolama. Ne valja se s rogatim bosti, kaže poslovica. Matatu, javni prijevoz koji se najčešće upotrebljava zbog najprihvatljivije cijene, ima sva prava i prednosti koje možete i ne možete zamisliti. I najmanji pokušaj nadmudrivanja ili pokazivanja nezadovoljstva, nama tako znan na ovoj strani svijeta, skupo će vas stajati. Matatu je rođeni pobjednik. Drugo pravilo koje ovdje vrijedi je ne zaboravite da imate trubu. Truba je vrlo važna i ako vam je truba pokvarena, onda ste rekli bi mi u banani. Možda ja jesam truba što se tiče jedinstvenih afričkih nepisanih prometnih pravila. No jesmo li mi zaista u banani? For 2000, please. Preračunato za 125 kuna. A litra benzina stoji 94 shillings. Dok su se brojke okretale pole u duhu životne filozofije Istočne Afrike, izračunali smo. Litra benzina 5,5 kuna. Za ona dobra stara vremena, zapjevala sam sjetno u sebi. A odgovor na malo prije postavljeno pitanje ostavljam vama. Ne, nismo se nakratko teleportirali ili odletjeli na drugu stranu svijeta. Još smo u Keniji. Predstavljam vam samo još jedno od 1000 lica zemlje nedođije. Rekli bismo od igle do madraca. Cijene svega što ovdje možete naći, a da niste ni slutili, poprilično su niže od onih koje nama svakodnevno munjevitom brzinom prazne kućnu škrabicu.
Jedina je opasnost znatiželja. Kako ne kušati ulje od kikirikija za koje nisam ni znala da postoji? Ili 100 vrsta začina o kojima ste jedino čitali? Ili razna druga čuda za koja niste ni slutili da ćete pronaći u izuzetno sparnom golemom supermarketu. Ovim doživljajem, nadam se, plaćanje prekoračenja dopuštene avioprtljage postaje prošlost. Baš kao i vječna strepnja nad džeparcem u zemljama trećeg svijeta. Razvijena mreža bankomata pratila nas je na svakom koraku. Vrijeme je za punjenje mog novčanika. Bilo koje doba dana, noći i novčanik je bio pun, već s 5000 kenijskih šilinga ili 50 eura koje smo silno htjeli potrošiti u jednom danu. Ali nije nam uspijevalo. Kao da i novac ovdje iz našeg novčanika curi po onoj, sad već dobro nam znanoj, polako, polako. Tim tempom zastali smo na jednom od mnogobrojnih kioska, štandova, trgovina uz prašnjavu cestu. Uz osjećaj dobrodošlice zapuhnuo nas je davno zaboravljeni miris svježeg povrća. I would love to have pineapple. You want it for today, for tomorrow? You said for today or for tomorrow? When we buy vegetables or fruits, you always ask me, is it for tomorrow or for today? Why? Because when it's for today, it's ripe. When it's tomorrow, it's not very ripe. So it have to wait tomorrow to be ready. So you are taking care because of the customers to be satisfied also to asking? Huh? Yeah, I like that because I'm there for them. I am there to serve them. And we have 3 mangoes here for tomorrow. No, this one is for tomorrow. Okay? This one the day after tomorrow, the day after tomorrow. So this one the first one, the second and the third one. Nije da mama Lucy zadire u raspored mojih obroka. Želi samo da su svi dragocjeni kupci zadovoljni, čak i slučajni poput nas. Poljoprivreda je mnogim Kenijcima jedini izvor skromnog prihoda koji polako i vrlo rijetko stiže u njihov novčanik. Radišni su ljudi, sretni ako imaju bilo kakav posao. We have 3 kinds of passion fruit. We have 3 types of, almost 4, because this Almost. is black passion. Okay? We have the yellow passion. We had another one which is red, golden. Golden passion. And then we have another one called tree tomato. Ma koji god, prebogat vitaminima, passion fruit je, priznajem javno, moja strast. Zašto mi nemamo ovoga kod nas? Kao i nekoliko kilograma voća i povrća koje svojim prirodnim mirisom, izgledom i okusom zaslužuje daleko više od 30 kuna. I ovo nije gesta samo za kameru ili zato što sam stranac. Srdačnost, ljubaznost i osmijeh urođeni su svakom Kenijcu. Kad bismo barem mogli to ponijeti preko ekvatora u takozvani bolji svijet. I ako vas put ikada dovede na ovu stranu, južnu obalu Mombase, točnije Diani Beach, šteta bi bila da krajnja avantura vašeg putovanja, nakon što vidite naravno lava uživo i ostvarite san iz djetinjstva, bude hladovina neke palme. Pravi je život, miris, osjećaj i doživljaj Afrike izvan zidova raskošnih hotela i vila s bazenima. Možete mu se prepustiti bez predrasuda i nepotrebnih strahova. Obično se svi pitamo kakva je higijena, što nas očekuje kad pohodimo Afriku. Bojimo se raznih bolesti, bojimo se raznih zaraza. No evo, mi smo sad trenutno u posjetu jednom lokalnom restoranu, znači daleko od onih turističkih središta. I evo, približit ćemo vam malo zapravo što vas sve čeka, čega se ne trebate ili možda trebate paziti. Proučili smo jelovnik tradicionalne Swahili kuhinje. Ima svega, osim svinjetine. Razumljivo, s obzirom na to da je vjeroispovijest stanovnika Istočne Afrike pretežito muslimanska. Popis ponude hrane i pića na 2 službena jezika Kenije, Swahiliju i engleskom, poprilično dugačak, a cijene nepojmljivo niske. Ovdje, gdje se živi i hoda po prašnjavim cestama, briga o zdravlju i čistoći itekako je osvještena, koliko god se drukčije činilo. Ovakav ritual higijene dočekat će vas u gotovo svakom restoranu. I susret s okusima Swahili kuhinje može početi. And now I'll say dobar tek. Ngome karanga, moj odabir. Prepečena govedina u Swahili umaku s rižom i čapati.
Snimatelj Steve Capone odlučio se za malo naizgled lakši obrok. Možda sam mu ja bila sasvim dovoljno teška. Piletina u pikantnom birijani umaku. I nakon ovakve hrane najradije bih malo ubila oko. U hladovini mirnog ambijenta. Yes. You like it? Very much. Very. You're welcome. That's Osim iznimno aromatične kave, ovdje se pije i mnogo čaja. I ako kažete čaj na hrvatskom, donijet će vam baš to što ste tražili. Koliko god se čudno činilo, hrvatski i svahili imaju dosta zajedničkih ili čak vrlo sličnih riječi. Kad bi nam barem i cijene bile takve. Sve što smo popili i pojeli platili smo niti 40 kuna. I što reći osim Hakuna Matata? Nema problema.